Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću napraviti ukusan, jednostavan i vrlo atraktivan lava kolač. Riječ je o jednom od najboljih čokoladnih kolača koje uopće možete zamisliti. U unutrašnjosti mekanog biskvita nalazi se tekuća čokolada, a oboje se prave od iste smjese. Kolač se peče vrlo kratko, a o vremenu provedenom u pečnici ovisi i omjer kreme i biskvita. Ja ga najviše volim s puno tekuće čokolade koja se zamamljivo preljeva po tanjuru. Ovaj neodoljivi kolač pravi je užitak, pa pogledajte kako sam ga napravila. Za današnji recept trebamo jaja, brašno, tamnu čokoladu, šećer, vanilin šećer i maslac. U posudi na štednjaku istopit ćemo maslac i čokoladu koju ću natrgati na kockice da se brže istopi. Smjesa se brzo povezuje i bit će gotova za par trenutaka. Još ću rastopiti ovih nekoliko preostalih grudica maslaca i čokolade. Evo ga, smjesa je gotova. Isključujem štednjak i smjesu stavljam sa strane da se malo ohladi. U posudu za miksanje razbijte jaja, idu cijela. Unutra dodajte šećer i vanilin šećer i pjenasto umutite. U smjesu jaja i šećera ubacujem brašno i to izmiješam. I na kraju ću dodati smjesu maslaca i čokolade. U laganom mlazu pokupit ću sve iz posude i još jedanput sve dobro izmiješati. Smjesa za lava kolač je gotova. Kolač ću peći u kalupu od mafina i moram ga namastiti i to dobro. Ja koristim margarin za namašćivanje u ovom slučaju, a ako nemate margarina uzmite svinjsku mast ili maslac. Kalup ćemo i pobrašniti. Sipat ću u svaku posudicu po malo brašna. Prebacujem se na sudoper. Evo ga, kalup je spreman. Kalupe ću puniti žlicom, tako će mi biti lakše odrediti količinu koju stavljam unutra. Treba ih napuniti do najviše 2/3 visine. Lava kolač spreman je za pečenje. Lava kolač peče se na 200 stupnjeva točno 11 minuta. To je jako bitno kod ovog kolača. Odzvonilo je 11 minuta, otvorit ću pečnicu i ostaviti ovako još 2 minute. Prošle su 2 minute. Sada ću kolač izbaciti na dasku. Nožićem lagano obrubite svaki kolač. Činite to pažljivo jer su jako osjetljivi. Evo ga. Preokrenut ću kolač i izbaciti ga na dasku. Pažljivo dižem kalup. I naši kolači su spremni za jelo. Lava kolač ukrasila sam sa malinama i uz njega poslužila i malo šlaga. Čini mi se da će ovo biti baš dobro.
Ovo je božanstveno, pravi užitak za sve ljubitelje čokolade. Vanjski sloj skrutnuo se u fini biskvit, no prava senzacija ovaj je unutarnji sloj koji je ostao tekući i tako se privlačno izljeva iz kolača. Zato se ovaj kolač uvijek služi još topao kako bi krema došla do punog izražaja. A i okus je izvrstan, čokolada u svom punom sjaju kao stvorena za guštanje. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte iz naše kuhinje pogledajte na receptura.com. Bye!